Dragi mula meho, evo sjedo smo da vam napišemo bešatli lakrdiju, koje i mi vama želimo lijepo zdravlje i svako dobro. Jer što ono ima riječ, kad si zdrav i voda ti je slatka. Koliko se pred imaretom u godini pojede ašlama, unoliko ti iz mog zembilja maksu selama. Eto, dragi mula meho, prođe jedna teška jesen, a još teža zima, i nastade ono dugo očekivano prevaljeće. Prelješe i progrmješe preko naših glava burni događaj. Naskočiše evropske terzije i srezaše nam nove tijesne haljine, a niko se ne sjeti da nas upita: Jovo, Kuso, Mato, dopada li se tebi ova haljina? Ili ti taman? Treba li je đegoć podrezati da ti nije tijesna? Moreš li u njoj serbes dihati? Ili ti neobično što nema na njoj džepova? Jok, niko se toga ne sjeti, nego nam ih obukaše, kakve su ti, tako su ti. Kod nas je običaj, kad se što novo obuče, da se rekne: u zdravlju i rahatluku izdero i ljepše promijenio. I ja tebi, mula meho, ovo isto dovikujem. Krupni događaj pregrmlješe preko naših glava, moj mula meho. Ama davno su klazali: glava ćuprija. Preko nje pregrmi 1001 u funet i halames, opet ostane čitava, ne prsne. Jest, mula meho, tvrda je insanska glava, a među insanskim glavama podsigurno na dunjaluku nema jače i tvrđe od bosanske glave. Karara joj nema u tvrdoći. A riječeš zašto? Ti dobro znaš, mula meho, da je Bosna i Hercegovina asli uvijek, još od bir zemana, bila džada od munja i gromova i bura. Da su naši djedovi bili plašljivi zetrovi, oni bi davno ostavili ovu opasnu zemlju i selili bi se đegođu kako zavjetrinu. Ali oni to ne učiniše, jer u dobru je lako dobar biti. Na muci se poznaju junaci. Boriše se sa burama i prkosiše munjama i gromovima i očvrsnuše se ko kremen kamen, a borba im postade ko jedna igra. Đerzelezi, Zimonjić Bogdan i Husein kapetan biše pa i preminuše. I ostaviše nam sjajan primjer kako se brani svoj kućni prag i svoja otadžbina kad na nju munje i gromovi udari. Narod u kom se rađaju ovakvi sokolovi ne da se uništiti. On je čvršći od kamena. Iako su, moj mula meho, nastala teška vremena, naći će se i novih, mnogih rodoljuba koji svjedoče da Bosna i Hercegovina još uvijek ima ljudi koji ne podaju naroda ni za hajluke, ni za liferacije, pa ni za 54 milijuna kruna, da ima ljudi koji glavu daju, ali svoj narod ne daju. Za ovaki jedan hrabri i fini narod kao što je naš, ja se, mula meho, ić ne bojim. Da ga ko more uništiti i da ja vidim ko će nama dokundisati. Ako me pitaš kako ćemo se braniti, evo kako. Vi, djeco, što se lolate besposleni po sokacima, igrate se čize i tuce, u školu pasija stoko, jer ako vam tamo dođem, sviju ću vas u falake. Ti mali da mi izučiš za prestojnika, a ti mali ću za suca, a ti predzvekane za kancelistu, a ti maluhni za bakmajstora, a ti za štrocmajstora i tako dalje. Vi mladići što trošite svoju babovinu po mejhanama i džizlijama, kući bre, pa se ženite i brinite se za svoju kuću. Vi roditelji pamet u glavu, pa dajte svoj djetu šlosere, ajcere, špenglere i tišlere, a ne dajte ih u mumđije, u dželete i firaleđije i tokmake. Od tih se zanata više hljeb ne jede. Evo ti nakitih nekoliko lakrdija od srca, moj mula meho, a ti ih primi srcu. A sad budi zdravo i veselo tvome Zembi. Dragi mula meho,